Nakon što su podružnici Hrvatskog instituta za povijest prošle godine utemeljili nagradu, ove godine je ponovno raspisan natječaj. Pristiglo je 5 radova, svi su udovoljili zadane kriterije, a 3 su nagrađena. Prvu nagradu osvojila je 22-godišnja studentica iz Velike s radom na temu Ukradeni grad o progonstvu Iloka i Iločana. Znači, tema se odnosi na grad Ilok, odnosno na Iločane, na prognanike u Domovinskom ratu. Tu temu sam odabrala naišavši na nju tijekom jedne istraživačke skupine u sklopu kolegije na fakultetu. Znači, ta prognanička tema je još uvijek nedovoljno istražena tematika u hrvatskoj historiografiji i vidjela sam da tu ima dosta prostora za istraživanje i posvetila sam se njoj i evo donijela mi prvu nagradu. Druga nagrada pripala je 25-godišnjem Zagrepčaninu Luki Jakupčiću za rad Crtica iz života rijeke Save, složeni procesi slavonskog 18. stoljeća. Ono što sam pokušao pokazati u svojem radu je da one nisu nekakav pasivni historijski, sad to nekakva historijska pozadina, nego stvarno jedan faktor koji se znači, koji nastupa kroz složene različite interakcije s društvom i da zapravo one, u konkretnom slučaju naravno rijeka Sava, je bitan faktor i u, kako u prošlosti, tako i u sadašnjosti ovog kraja, odnosno da se nekako prošlo iskustvo rijeke Save očituje i u sadašnjosti. Treću nagradu primila je pak Marija Rotim, 23-godišnja studentica iz Đakova, za rad naslovljen rad Centra usmjerenog obrazovanja Braća Ribar iz Đakova u 80-ima. Smatram to vrlo interesantnim i potrebnim govoriti o tom prošlom režimu, jer danas postoje brojne kontroverze oko toga, tako da mislim da mogu tome doprinijeti. Rad je dakle srednjoškolski centar koji je jedini znači, u Đakovštini, broj puno učenika i zapravo tu možemo pratiti tu neku socijalnu strukturu, možemo pratiti utjecaj politike, možemo pratiti utjecaj gospodarskih prilika, sve na toj jednoj zapravo maloj ustanovi koja je tako jako važna zapravo za jedan takav grad. Iako je ove godine prijavljeno manje radova nego prethodne, u institutu su zadovoljni kvalitetom ovogodišnjih, čime je ponovno ispunjen cilj nagrađivanja mladih povjesničara. Mi smo prošle 2013. godine osnovali nagradu mladim povjesničarima za radove iz povijesti Slavonije, Srijema i Baranje sa, rekao bih, dva osnovna motiva. Jedan je da i na taj način potaknemo malo intenzivnije istraživanje povijesti ovog dijela Hrvatske, a drugi je da, zapravo želim onog što postoji, ali nekakvog interesa za povijest među najmlađim generacijama povjesničara, znači tu mislim prije svega na studente povijesti, ali ne nužno samo na studente, u tom smislu nagrada se nije ograničila. Nagrađeni mladi povjesničari dokaz su da zanimanja za ovakve projekte ima, a svi odreda zahvalni su podružnici Instituta za povijest, ističući kako im je to bila jedinstvena prilika u Hrvatskoj za sudjelovanje u jednom takvom natječaju.